Na relaciji Mamić-Blažević uvijek je bilo nužnih emocija, jer kako je to kumstvo i prijateljstvo bez vatre? Znam recimo primjer da je Čiro Blažević 98. pustio ekipu da otputuje, je li to bilo 98. Mislim da 98. iz kampa na 2 dana, igrači su otišli sa privatnim zrakoplovima u nepoznatom pravcu, budite sigurni da nisu išli brati svijeće. Je li to bio dobar potez? Apsolutno. On ne laže, ali je to uobličio. Došao mi jedan igrač pred utakmicu sa Njemačkom i kaže, šefe, ja više ne mogu, ja imam osobu koju... Gdje ćeš? U Parizu. Pa znaš koliko je 4 sata je do Pariza. Ne mogu, ja neću moći igrati tako. I onda mi kaže šofera koji će ga voziti, kažem ne, vozit ćete moj sin i vratit ćete moj sin, njemu sam najviše vjerovao. I to je, evo vidite, nisam do sada to nikad nikom ispričao. Znači, bilo je, ali nećemo spominjati imena. Tako je, to nipošto, to i uvijek ću za dobrobit klime, uvijek ću to negirat. Ma šta je to? Šta je to? Da možeš tako biti glup u p***mati. Samo pod vodi. Iako bi bilo za očekivati da ga žene kao poznatog šarmera oblijeću, on tvrdi da nije tako. Nisu nikad. Ozbiljno? Ja sam uvijek trčao za njim. Pa kako to? Pa tako jer mi je takva sudbina. Na glasu ste kao veliki šarmer. Ma sine moj, to je folklor. Znajući to i bosanski su ga mediji skoro nekoliko puta rastavili. Nedavno je Slobodna Bosna imala članak u kojem je natuknula vašu navodnu ljubavnu vezu sa s poznatom sarajevskom liječnicom. Sine moj. Ljubica Buba Todorović, ako se ne varam, je li je? Ona je jedan famozni psihijatar i konstatirala je odmah da sam ja pacijent. I onda imala je nespretnost da kaže u šali da je joj prvi put ovo prilike da se zaljubila u svog pacijenta. Zafrkavala se. Supruga s kojom je više od 50 godina u braku i u najtežim vremenima bila mu je najveća potpora. No nakon 2 raka i operacije, oslonac je poput mnogih poznatih Hrvata, ali i HDZ-ovaca, vidio u križu. Imao sam uistinu velika i teška iskušenja i preporučio bi svim onima koji nisu vjernici da to postanu. No unatoč svemu, Čiro i dalje smatra da mu pokora ne treba, ali i dalje naravno redovito po nju ide. Ja nemam grijeh. Ja ništa nisam zgriješio.